Poštovani gledatelji emisije Konsenzus, lijepi vam pozdrav u programu Mreže TV. Dobrodošli i ovoga četvrtka u naše zajedničko druženje u kojem je tema općina Klis. Tim povodom naš današnji gost je gospodin Jakov Vetma, načelnik općine Klis. Lijepi vam pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, ima jedna poslovica koja kaže: teško Klisu jer je na kamenu i kamenu jer je Klis na njemu. Koliko je istinita ova poslovica? Pa istinita je u potpunosti, iz razloga što je Klis kroz svoju burnu povijest imao toliko ratova, toliko neugodnih dijelova povijesti, tako da je zaista bilo teško i kamenu i Klisu. Koliko je Klis danas ugodno mjesto za stanovanje, za život? Pa ja smatram da je svakim danom sve ugodnije. Više je razloga zbog toga, od infrastrukturne opremljenosti, od nekakvih novih sadržaja za koje se borimo kao, evo, općina, ali nismo mi samo tu koji su bitni, i naši stanovnici koji naporno rade da bi u ovim teškim vremenima preživjeli i da bi stvorili nekakvu dodanu vrijednost. Klis se razvija i kao mjesto, općina Klis se razvija kao općina, a nadam se da će to sve skupa donijeti još bolji život u budućnosti svih onih koji tu žive. Već dugo vrijeme u medijima se spominje promjena statusa zapravo iz općine u grad Klis. Što se radi po tom pitanju i na tom putu gdje ste stigli? Pa evo, mi smo zapravo nakon jednoglasne odluke općinskog vijeća pokrenuli proceduru prema županiji Splitsko-dalmatinskoj, koja je na isti način podržala tu našu inicijativu. U međuvremenu smo dobili potporu Hrvatske udruge povijesnih gradova, dakle mi se vežemo na taj povijesni element i Hrvatska udruga povijesnih gradova nas je podržala, i zadnji korak je prema Saboru Republike Hrvatske, evo, konstituiran, bili su izbori, zato nismo ništa ni radili po tom pitanju, ali evo, sad kako je Sabor konstituiran, mislim da je vrijeme da počnemo o tome malo ozbiljnije pričati i da normalno idemo prema inicijativi, prema Saboru Republike Hrvatske. Dakle, radi se o izmjeni jednog zakona. Umjesto općina Klis pisat će grad Klis, mi ćemo ga turistički brendirati kao povijesni grad, jer je mnoštvo povijesnih, značajnih ličnosti prošlo Klisom, živjelo u Klisu, i mislim da treba to otrgnuti zaboravu. Ne znam zašto je nekom bilo desetljećima oportuno zanemariti taj dio hrvatske povijesti, dakle ovdje govorimo isključivo o hrvatskoj povijesti, ali evo, mislim da su došla vremena da o tome kvalitetno i javno raspravljamo. Dakle, nikakve institucije, nekakve negativne konotacije se ne vežu oko tog statusa, već čisto želja da se kroz povijesni grad svi skupa radimo i da bolje živimo, jer imamo recimo povijesnu postrojbu Kliški uskoci koji guraju priču Kružića. S druge strane, Trpimir kao najvažnija ličnost koji je stolovao i u Kaštelima i u Klisu. Domaslava, najstarija poznata kraljica u Hrvata, Bela IV, sve vojskovođe koji su dolazili ovdje, prolazili su Klisom, živjeli su tu. Mislim da je to prevažno mjesto da bismo se samo isključivo skoncentrirali na jednu povijesnu ličnost. Mi trebamo Klis brendirati kao povijesni grad i mislim da tu nema alternative. Upravo je Kliška tvrđava prva asocijacija kada se spomene Klis. Jedan od značajnijih projekata u ovom trenutku koji se radi, znači revitalizacija Kliške tvrđave. Dokle se stiglo po tom pitanju? Je, Splitsko-dalmatinska županija je, dakle, potegnula to pitanje, aplicirala i dobila 3 milijuna kuna sredstava za ovaj zapadni dio providurova stana, istočni je već napravljen. Vjerujem da će otvorenje biti tijekom 2016. Radovi su već uznapredovali dosta, zahvaljujem konzervatorskom odjelu u Splitu. To je revitalizacija u onom smislu da objekte koji su srušeni, da ih pokušamo revitalizirati, odnosno unijeti život u njih. Međutim, da bismo kvalitetnije razgovarali o revitalizaciji Kliške tvrđave, potrebno je puno više sredstava. Jedna studija pokazuje da je za ukupnu revitalizaciju Kliške tvrđave potrebno negdje oko 188 milijuna kuna. To su ogromna sredstva. Mi to kao općina, pa ni županija, ne možemo, i tu jedino rješenje su europski fondovi. Međutim, da bismo aplicirali, moramo riješiti imovinsko-pravne odnose. Tu ima nekakvih još nedoumica, ali vjerujem da će uskoro biti riješeno. Kliška tvrđava je mjesto različitih kulturnih događanja, pogotovo kada je u pitanju Kliško kulturno ljeto, no s vremenom se i taj dio seli izvan granica tvrđave. Koliko je zapravo Klis turistički atraktivan? Pa atraktivan je prilično. Ja sam radio u turizmu, radio sam za najveće agencije u turizmu u Hrvatskoj, na najboljim lokacijama i turistički, recimo, lokacijama koje su broj jedan u turizmu. Ono što
ima općina Klis, to je niz raznih potencijala koje treba staviti u funkciju. Mi smo evo razvili i biciklizam kroz izgradnju nove biciklističke staze, ne samo u Klisu, u Kliškom polju, nego u Zagori. I to je vrhunska stvar jer broj cikloturista, stručnjaci se mogu više o tome pričati, ali se penje iz godine u godinu. S druge strane, neki dan smo imali skokove, base jumping skokove sa Markizine grede, to je jedna litica koja mnoge ostavlja bez daha, s obzirom da se radi o posebnosti litice kao takve, koja je pogodna za penjački turizam i sve ostalo. Mislim da bismo trebali razmišljati o onom vidu obiteljskog turizma, jer imamo sve potencijale za to i normalno ovaj kulturni koji se veže uz Kličku tvrđavu. Ali što, o čemu se konkretno radi? Dakle, naš osnovni stav je da u Kličku tvrđavu treba ulagati, treba aplicirati, treba revitalizirati, ali od nje neće imati koristi svi građani općine Klis. Mislim da treba razvijati drugu javnu turističku infrastrukturu kroz ove staze i ostale stvari, tako da svi stanovnici općine Klis na ovaj ili onaj način, bilo kroz ugostiteljski objekt, bilo kroz privatni smještaj, imaju korist. Mi tu imamo enormna povećanja na godišnjoj razini i noćenja i posjeta i onoga. Nadam se da će toga biti sve više. Koliki je turistički prihod od same tvrđave? Na razini prošle godine, dakle, o broju turista govorimo, 16.000 turista je bilo 2014. preko 20.000 2015. Tu je s jedne strane pomogla svakako i serija Game of Thrones koja je snimana na Kliškoj tvrđavi, ali i sve ove stvari koje smo mi napravili od virtualne šetnje do live kamere, web kamere i promocije koju stalno radimo. To je premalo. Dakle, nije to tolika brojka da bismo sad trebali nešto posebno biti ponosni, moramo raditi puno više. Međutim, uz Klišku tvrđavu se ne veže samo posjet turista. Ona traži i nekakve druge zahvate u prostoru, od kanalizacije, od parkinga za autobuse, od puno tih stvari kako bismo je mogli kvalitetno i razvijati. Čini mi se kao da je prometna izoliranost ta koja je posljednjih više desetljeća učinila zapravo Klišku tvrđavu nevidljivom za veliki broj turista. Zapravo ne postoji nešto organizirano, neka prometna infrastruktura koja bi povezivala gradove kao što su Split, Solin sa Klisom. Istina je, tu ipak treba doći inicijativa od strane turističkih agencija koje kreiraju turistički proizvod i koje će onda znati na pravi način postaviti stvari i napraviti jedan takav izlet koji će povezivati. Pazite, područje u kojem mi živimo sa Splitom, Kaštelima, Solinom i Klisom, to je područje gdje je nastala Hrvatska država. To je područje koje je vrlo bitno povijesno gledano, Trogir naravno, usto sve. Tako da ima tu niz lokacija koje su mnogim turističkim zajednicama zanimljivije, isplativije možda za organizirati i tu se Klis našao u nekakvoj situaciji da nije u toj priči. Međutim, povećanje individualnih gostiju je visoko, a za te privatne inicijative i agencije o tom odnosu se mora brine naša turistička zajednica koja evo i radi nekakve nove stvari, nove programe, tako da vjerujem da će u tom segmentu biti bolje. Kliška tvrđava, dakle, jedan je od značajnih projekata općine Klis, ali nije jedini. Spomenuli ste Narodnu knjižnicu. Narodna knjižnica je nešto što Klis dobiva nakon 115 godina. Dakle, mi smo imali prije više od 100 godina dvije narodne knjižnice. Danas imamo situaciju da 300 nešto učenika centralne škole idu po lektiru u neke druge gradove i općine i uz samu osnovnu školu smo dobili sredstva od Ministarstva kulture da napravimo Narodnu knjižnicu. Ona je napravljena, još čekamo namještaj, knjige su tu, tako da vjerujem da će do kraja ove školske godine ona biti u funkciji. Vjerujem da će biti to na ponos svima nama, ali i na korist svim učenicima osnovne škole koji će tu moći koristiti prostor i računala i knjige. Prošle godine, dakle 2015. zdravstvena zaštita u općini Klis podignuta je na jednu višu razinu otvaranjem ljekarne i doma zdravlja. Pa je, dakle, tu je najveći posao odradio Josip Didović, predsjednik vijeća. Naime, mi smo imali nekoć davno ljekarnu, a ambulanta nam je u jednom objektu koji nije legaliziran. Iz tog razloga smo sa domom zdravlja, zahvaljujem gospodinu Petricu ovim putem, dogovorili da će se općina Klis odreći jednog dijela prostora u ovoj glavnoj zgradi i to smo ustupili Županijskom domu zdravlja koji je
uredio novu ambulantu. Evo, čeka se još završni tehnički pregled Ministarstva zdravlja, malo je to usporeno oko ovih izbora. Ja vjerujem da u roku od mjesec dana će ona biti otvorena. Ljekarna je otvorena prije jedno mjesec dana. Radi se o županijskoj ljekarni. Tu su nam isto mnogi izišli u susret. Nisu, kao što se danas mnogo provlači, priča o nekakvoj ekonomskoj isplativosti. Ono što nije isplativo, to kao ne treba otvarati. Međutim, Ante Mihanović, ravnatelj županijske ljekarne, nije tako razmišljao, jer je to jedna društvena uloga, jedna socijalna usluga. Dakle, imamo sad ljekarnu, imat ćemo novu ambulantu i vjerujem da ćemo time za tu primarnu zdravstvenu zaštitu zapravo zaokružiti. Naša ekipa bila je na otvaranju ljekarne. Poštovani gledatelji, predlažem da pogledamo prilog kako je bilo tamo. Onda se vraćamo u razgovoru sa načelnikom općine Klis. Privatna ljekarna u Klisu zbog neisplativosti zatvorena je prije 5 godina. Tako su stanovnici Klisa i okolnih općina po lijekove morali ići do Solina, a neki čak i do Splita. Sada su takvi problemi prošlost, jer je županijska ljekarna pronašla i sredstva i prostor kako bi građanima iz ruralnih dijelova županije omogućila učinkovitiju zdravstvenu uslugu. Čuli smo od naših domaćina i samog ravnatelja da je unatrag 5 ili 6 godina tada privatna ljekarna da je zatvorna, znači nije bila ekonomski isplativa tom privatnom sektoru. Evo, danas naša ustanova, znači, ponovo vraća u ljekarnu ovdje u općinu i mislim da je to zaista jedan veliki doprinos kvaliteti života na području općine Klis, jer općina Klis je jedno veliko područje, negdje 176 km kvadratnih, ima 9 naselja, neka naselja su udaljena i 10 km. U jednom dijelu sve prihode koje sačinimo na profitabilnim dijelovima naše županije, naša je i obveza to ulagati u dijelove županije koji nisu toliko profitabilni, odnosno nemaju broj stanovnika ili nemaju dovoljan broj osiguranika. Takva je vjerovatno i ova ljekarna ovdje u Klisu, ali naša društvena uloga da pomognemo i donesemo tu uslugu zdravstvenu i u one dijelove županije u kojima drugi ne žele donijeti, evo, na ovaj način je mi ispunjavamo. Ova jedinica županijskoj ljekarni neće biti isplativa, ali će se održavati i financirati od zarade ljekarni koje su u većim gradovima i na frekventnijim lokacijama. Iz županije se nadaju da će ovakvim projektima omogućiti građanima Klisa i okolnih mjesta da ostanu tamo živjeti sa svojim obiteljima. Ovo je jedna usluga koja će sigurno doprinijeti svekolikom standardu života, a stanovnici općine Klis će uz ambulantu imati ovdje mogućnost uzeti lijekove. Ovo što je župan zapravo rekao, da trebamo brinuti o ravnomjernom razvoju svakog dijela Republike Hrvatske, to je ona floskula koju koriste mnogi kad kreću izbore, a onda poslije izbora se to nekako zaboravi. A ja bih se ovdje još nadovezao i svako želio spomenuti, evo čemu služi općina Klis, evo čemu služi jedna županija, evo o čemu brinemo mi svi zajedno. Jer kad gledate od samog vrtića, od škole, od narodne knjižnice, ljekarne, ambulante, to je sve na leđima lokalne samouprave i regionalne samouprave. Zaista nas veseli, znači, ovaj doprinos boljoj kvaliteti života u našoj županiji, to je naša temeljna odrednica, znači da maksimalno ulažemo u svaki kutak naše županije kako bi ljudi ipak ostali na tim područjima i živjeti i raditi, tako da kad bi gledali samo s ekonomskog stajališta, pitanje je isplativosti i ovog objekta, no mi zahvaljujući toj jednoj cjelovitosti naše županijske ustanove možemo ovo financirati i možemo i dalje održavati i neke druge ljekarničke jedinice koje ekonomski nisu isplative i na otoku Visu, u Komiži ili u Dalmatinskoj Zagori, u Primorskom Dolcu, Zagvozdu itd. I ovim načinom mi omogućavamo ljudima da za kratki vremenski period mogu doći do ljekarne, obaviti tu uslugu koja im je potrebna, ne moraju ići u Split ili neki drugi veći centar, i na taj način, evo, nadamo se da ćemo i mi doprinijeti tome da kroz vid i ove usluge omogućimo ljudima da, ako je to bude jedan od razloga zbog kojih oni neće napuštati svoja rodna ognjišta, da pa će da ostanu na njima, evo, i to je cilj i uloga i usluga koju mi na ovaj način nudimo građanima Klisa, dakle, da povećamo taj standard života kako ljudi sutra ne bi morali otići sa svojih ognjišta. Gospodine Vetma, na području općine Klis čak je 100 km nerazvrstanih cesta. U kojem su one stanju?
preko 100 km nerazvrstanih cesta, plus županijske ceste, plus one ceste koje su pod hrvatskim cestama, plus brza cesta, dakle ima mnogo infrastrukture, s obzirom na strateški položaj općine Klis, to je normalno i autoput prolazi općinom Klis. Dakle, da, ceste su onaj dio našeg grada u koji treba najviše ulagati. Dakle, radi se o zaista velikim sredstvima da bismo sve uspjeli sanirati. U dobrom dijelu jesmo, mi smo u mandatu napokon riješili ulicu Mezanovci na području Mezanovaca, na Poziralama. U svakom mjesnom odboru smo pokušali određeni broj cesta sanirati, međutim predstoji nam tu još dosta posla. Ono što se nadam po pitanju cesta i što željno očekujemo već 2 godine i radimo projekte za to je Fond za ruralni razvoj. Tu imamo projekte i nerazvrstanih cesta, ali imamo i 5 većih projekata, dakle radi se o svetištu Svetog Ante u Prugovu, o vatrogasnom domu u Vučevici, o lovačkom domu u Ozerni, domu kulture Zdravko Uvodić u Klis Kosi i nogometni klub Prugovo je napravio jedan odličan projekt sanacije igrališta, tribine i pomoćni objekti i to ćemo sve aplicirati prema Fondu za ruralni razvoj čim se otvori. Na jedinicama lokalne uprave i samouprave nije da izravno otvaraju radna mjesta, oni bi trebali služiti kao generatori poticaj za razvoj, odnosno stvaranje preduvjeta za razvoj, odnosno otvaranje novih radnih mjesta. U tom kontekstu, što se radi u općini Klis i gdje vidite zapravo taj potencijal i što je sa Kliškim poljem? Je li poljoprivreda jedna od potencijalnih grana razvoja općine Klis? Svakako da je, ali tu je cijeli jedan kompleks odnosa koji treba raspetljati. Dakle, evo jedan konkretan primjer. Ako ćemo razvijati lovni turizam i ako ćemo razvijati stočarstvo na području naše Zagore, evo jučer sam baš i po tom pitanju imao sastanak i čuo sam mnoga iskustva, onda ne možemo dozvoliti vukovima da se tek tako šeću našim područjem. Ako ćemo u Kliškom polju kvalitetno razvijati poljoprivredu, onda moramo odraditi i ovaj dio katastarske izmjere koje već guramo 2 godine, ali nemamo još uvijek suglasnost Ministarstva pravosuđa. Dakle, mi ćemo poticati s naše strane raditi sve ono što treba. Poljoprivreda i turizam jesu, mi smo nekako predodređeni za to, ali ono što je općina Klis napravila u ovom mandatu je da je od Republike Hrvatske izvlastila 200.000 kvadrata radne zone Kurtović i Sjever. To je čak i da u ovom mandatu ne bude nikakve investicije, to je jedna velika stvar za buduće generacije. To zemljište je vrijedno 40 milijuna kuna. U suradnji sa Republikom Hrvatskom to smo uspjeli izvlastiti u korist općine Klis i evo i preko medija smo pozvali neke velike tvrtke da dođu slobodno da otvore. Nama nije cilj ni prodavati zemlju, nije nam cilj ni naplaćivati visoke komunalne doprinose, čak ćemo i osloboditi sve potencijalne ulagače komunalne naknade prije 5 godina. Dakle, pokušavamo na taj način funkcionirati. Međutim, za investiciju u Republici Hrvatskoj potrebne su i neke druge stvari, a to su nekakve zakonske odredbe koje se ipak trebaju donijeti na razini Sabora. Ako je pogodnost investiranja u susjedne zemlje puno veća nego u Republiku Hrvatsku, onda nitko neće doći bez obzira da mi poklanjamo ne znam što. Nedavno ste inicirali jedan sastanak sa županijskim cestama, Splitsko-dalmatinskom županijom i EVN. O čemu je riječ? Pa riječ je o 2 kanalizacijske linije, dakle, koje idu prema tvrđavi. Dakle, Belimovača, Megdan, Megdan tunel. Mi smo ishodovali sve projekte, dozvole kao općina. Eko Kaštelanski zaljev je stao iza nas investicijom od 2,7 milijuna kuna za te 2 kanalizacijske linije. Županijska uprava za ceste će srediti cestu sa nogostupom i svim ostalim popratnim elementima i EVN, dakle, radi plin, tako da smo imali jedan sastanak da se ne bi dogodilo da evo napravimo kanalizaciju pa cestu pa onda opet dođemo kopati plin i tako. Tako smo malo iskoordinirali, ja zahvaljujem svim navedenim institucijama na zaista ugodnoj suradnji. Protekle godine, zanimljivo, imali ste oko 9 sjednica općinskog vijeća, 142 točke su bile usvojene, većina njih, oko 90%, je jednoglasno usvojena ili konsenzusom. Kako uspijevate tako funkcionirati, kako uspijevate imati slogu u gradskom, odnosno općinskom vijeću? Pa nije to jednostavno, dakle, nego kad gleda to sa strane, rekao bi, o, super, sve jednoglasno, ko zna koji su to odnosi. Mislim, tu se radi o teškim raspravama, ali zapravo je svim vijećnicima cilj isti, dakle, da postoji nekakvo rješenje koje će našim stanovnicima donijeti nešto bolje. Tu je bilo dosta kvalitetnih rasprava, dosta puta
dosta situacija sam i ja povlačio svoj prijedlog kad sam procijenio, jer ne možete se vi u sve razumjeti. Dakle, ja uopće ne smatram da ja poznajem sve, od zaštite okoliša do kulture, do infrastrukture, građevine, do socijalnih usluga. Dakle, treba biti tu jako oprezan i kad donosimo određene odluke, donijeti ih kako bismo svi bili zadovoljni time. Općina Klis je prevelika, mi u svakoj odluci moramo gledati da zadovoljimo interese onog najudaljenijeg stanovnika u Učevici i onoga koji živi u centru Klisa, i ukoliko to uspijemo, onda normalno će biti jednoglasno. U tom smislu smo radili, dosta smo komunicirali, dosta vremena ode na taj dio i evo, mislim da je to dobra priča. Vidjet ćemo kako će biti u budućnosti, ali smatram da nema razloga da ne nastavimo ovim putem. Kakav je omjer snaga u vijeću političkih? Političkih? Pa dobro, teško je to procijeniti. HDZ ima većinu, jer ja sam i nosio listu i bio kandidat za načelnika. Od 13 vijećnika, 8 je naših, ajmo to tako nazvati. Međutim, i oporba, pitanje što je to oporba. Jer ako je ona konstruktivna, onda ne treba se toga bojati. Svaki konstruktivan prijedlog ja ću prvi podržati. Dolazi on iz ne znam koje stranke. Tu na lokalnoj razini ne trebamo padati na tim detaljima i mislim, općina Klis je imala dosta problema po tom pitanju i prošli mandat je bio politički nestabilan i ovo što se sad događa po mnogim jedinicama lokalne samouprave, to je nešto najgore što se može događati. Dakle, ako idete stalno izvanredne izbore, pa povjerenici, pa ovi, pa oni, to je jako loše. Mi smo to presjekli i mislim da to dobro radimo na čelu sa Josipom Didovićem, predsjednikom vijeća. Socijalna politika, socijalna izdvajanja i pronatalitetna politika, kakva je demografska slika općine Klis? Pa, kada gledamo ukupno cijelu Republiku Hrvatsku, mi smo čak nešto bolji od prosjeka, nastojimo kroz davanja za novorođenu djecu, kroz sufinanciranje vrtića, sufinanciranje školskih marendi, izleta, kulturnih usluga, financiranje športskih udruga. Dakle, nastojimo i u tom dijelu pomoći da onaj tko stvori obitelj na području općine Klis, da ima sve preduvjete. Nije lako, jer često smo ovisni na drugim institucijama, pogotovo po pitanju javnog prijevoza, tu nam je dosta škakljivo, ali evo, trudimo se da svi oni koji žele stvoriti obitelj na području općine Klis, da to i mogu. Mislim da smo dobro pokriveni sa svom infrastrukturom vezano i za pronatalitetnu politiku, a što se tiče socijalnih davanja, dakle, pokušali smo podići taj dio na jedan veći nivo transparentnosti. Nažalost, ljudi koji dođu i kojima mi pomažemo u smislu nekakve socijalne pomoći, vidim da im je teško, vidim da im je čak u neku ruku i neugodno, ali mislim da ćemo se svi strpiti oko nekakvih infrastrukturnih projekata u trenutku kad ljudi zaista teško žive. Koliko je iznosi općinski proračun? To je jako dobro pitanje. Dakle, ja kad sam došao na mjesto načelnika, realizacija je bila 13 milijuna kuna. U prvoj godini smo to podigli na 17, dakle to je bilo prilično povećanje, da bi onda novi zakon o porezu na dohodak nama to vratio na razinu od 13 milijuna kuna. Ono što je teško kad govorimo o proračunu, postoje i fondovi Europske unije s kojima mi jako dobro baratamo i dosta njih ide, dakle, direktno prema izvođaču radova, ne preko općinskog proračuna, tako da mislim da smo tu jako dobri. Sad kad zbrojimo jednu i drugu stvar, vjerujem, i plus ovu imovinu koju smo uspjeli uknjižiti na općinu Klis, mislim da smo ove dvije pogodine napravili jako dobar posao. Nezaposlenost kakva je u općini Klis? Nezaposlenost je na razini prosjeka Republike Hrvatske, možda nešto niža, iz razloga što ipak gravitiramo tu Splitu, ipak smo blizu Splita i mnogi naši sumještani su građani rade u Splitu. Međutim, s obzirom da nas je tek 5000, onda smatram da jedna bolja investicija, jedna veća tvrtka koja bi došla u spomenutu radnu zonu, da bi zapravo sve one ljude koji se žele zaposliti mogla zaposliti. I na tome radimo, ali bit će još novosti oko toga. Evo, i na kraju, kako vidite budućnost općine Klis na kraju vašeg mandata, ili bilo da ćete nastaviti voditi općinu Klisu ili da ćete nekome drugom predati mandat u ruke, kako biste voljeli ostaviti općinu Klis? Pa u ovom mandatu smo se
odredili za odraditi jedan dio posla koji je vezan uz institucionalno jačanje općine Klis. Dakle, i imamo sad i poduzetnički inkubator koji je na raspolaganju građana, imamo komunalno poduzeće koje brine o čistoći i o svemu onome što treba. Ja bih volio ponajprije da odnosi i politički i svi drugi na području općine Klis budu ok, kao što sad jesu. Nema razloga nikakvim podjelama, 14 je naselja, jako teško sve njihove zahtjeve provesti u djelo, ali mislim da će treba što više komunicirati, a na kraju ovog mandata ću ne samo radi sebe, nego i radi svoje djece i sve javnosti, bez obzira nastavio dalje ili ne, podnijeti izvješće i to u jednom lijepom pisanom obliku svim građanima, tako da se vidi što se to u 4 godine napravilo, jer čak se i te dobre stvari vrlo brzo zaborave. Moram evo još za kraj samo spomenuti, ono na čemu ću insistirati ove godine su dvije stvari, dakle ovaj Belimovača Megdan i Mrtvačnica u Klisu, dakle to je projekt koji evo guramo već neko vrijeme, da to završimo i sve ove stvari komunalne naravi na području naše Zagore koje su bitne. Time ćemo završiti mandat, time ćemo doći pred građane za nove izbore. Gospodine Vetma, hvala vam lijepo. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ako ste nešto propustili u našem programu, potražite to na našoj internet adresi www.mreza.tv u rubrici Videoteka ili nas potražite na Facebooku i Twitteru. Do sljedećeg susreta u Eteru, lijepi vam pozdrav.